Gospodarski inspektori Osječke podružnice Državnog inspektorata u prvih su 6 mjeseci ove godine obavili 2872 inspekcijska nadzora u kojima su utvrđene 532 povrede propisa te je naplaćeno 72.500 kuna kazni. Inspektori rada pak obavili su 944 nadzora kod poslodavaca u kojima je utvrđeno 609 prekršaja i jedno kazneno djelo, stoji u izvješću inspektorata. Članovi Gospodarsko-socijalnog vijeća prihvatili su izvješće, no upozorili su i kako su u poljoprivredi i OPG obrti, zadruge i mala poduzeća opterećeni brojnim novim zakonima i obvezama. Bilo je i slučajeva da su kažnjene pravne osobe koje su imali uredno zaposlene djelatnike koji su na primitivan način čekićem razbijali lješnjake i da taj poslodavac nije imao ishođen certifikat, da su one osposobljene da siguran način rade taj posao, pa je tu je bilo onda i prekršajnih prijava uz dodatak da je morao osposobiti ljude da to stručno i sigurno rade. U GSE-u su stoga apelirali da se takva praksa promijeni te da inspektori u ovakvim slučajevima prekršitelje prvo savjetuju umjesto da odmah pišu visoke kazne. Na današnjoj sjednici raspravljalo se o stanju nezaposlenosti u županiji. Krajem lipnja zabilježeno je tako u evidenciji Zavoda za zapošljavanje 31.467 nezaposlenih osoba. Što je rast za 0,6% ili 178 osoba u odnosu na lipanj prethodne godine, u odnosu na svibanj 2012. godine bilježimo smanjenje 1,8% ili 567 osoba. Na izvješće Osječkog zavoda za zapošljavanje nije prihvaćeno uz obrazloženje kako članovi GSV-a nisu dobili kompletnu informaciju koju su tražili na prošlom vijeću. Upozoreno je kako je broj nezaposlenih veći nego u istom razdoblju prošle godine, iako su na snazi nove državne mjere poticanja zapošljavanja. Sad je pitanje da li nove mjere nisu dale očekivane rezultate ili jednostavno imamo ono što je možda još gore, da gubimo broj zaposlenih osoba u jednom realnom gospodarstvu i zato smo tražili punu informaciju da vidimo koliko je novo zaposlenih osoba na prostoru Osječko-baranjske županije u prethodna 3 mjeseca, ali da to vidimo u strukturi koliko je stvarnih osoba zaposleno u gospodarstvu, u industriji gdje se stvara dodana vrijednost. Ili se ovdje radi o osobama koje su brisane iz evidencije zbog angažiranosti na javnim radovima ili sezonskim poslovima, nastavlja Kraljičak. Upozoreno je danas i na položaj žena na tržištu rada koje čine 54,4% ukupnog broja nezaposlenih.